Svi su oni prijavljeni za Istratrek Barban, orijentacijsko trčanje i hodanje po šumskim terenima, odnosno putovima koji nisu označeni. Poznate su samo kontrolne točke, a natjecateljima se ostavlja pravo odabira rute kojom će pokušati što brže stići do cilja. Istratrek je jedna utrka koja svake godine pokušavamo održavati na drugom terenu, na drugom gradu. Tako da pokrijemo cijelu Istru s obzirom da je Istra zaista jedan prekrasan teren za takve aktivnosti. Riječ je o jednoj od najmasovnijih utrka ne samo u Hrvatskoj, već i u široj regiji. Prijavljeno je 500 natjecatelja. Većina ih je iz Hrvatske, no snalaženje u prirodi će testirati i gosti iz Slovenije, Crne Gore, Švicarske, Francuske, Njemačke, Italije, pa čak i iz Brazila. Imamo najmanju kategoriju jogging, to je nekih 14 km dužine. Zaista za izletnike, za one koji će hodati, koji će uživati taj dan na terenu. Onda je na malo ozbiljnija varijanta 26 km za planinarsku kategoriju, sa neke 1000 metara visinske razlike. Tu je još i najteža ultra kategorija za one najspremnije. Na stazi će provesti više od 6 sati. Dužina, za sada još uvijek tajnog zadatka, iznosi 46 km. Cijela ta priča je u biti vezana ne samo u sport, nego i u zabavu i u turizam, tako da nakon utrke bit će šator, znači u Barbanu na placi. I tamo će biti Barban Stonsi koji će rokat svoj rok. A mi ćemo imati neke nagradne igre naših sponzora, tako da biti kogod misli da može i da ga zanima, može skočiti do Barbana i vidjeti kako to izgleda kad 500 ljudi baulja šumom. Start utrke je sutra sa Barbanske place. Ultra kategorija kreće u 9, planinarska u 9:30, a jogging u 10 sati.